Grad Novigrad usvojio je paket mjera kojim želi pomoći lokalnom gospodarstvu pogođenom epidemijom koronavirusa. Prihvaćena je tako odluka o odgodi naplate komunalne naknade, obročnom plaćanju komunalnog doprinosa te načinu korištenja naplaćenih sredstava komunalne naknade i komunalnog doprinosa. Ovom se odlukom odgađa plaćanje komunalne naknade poduzetnicima koji su obuhvaćeni mjerama ograničenja rada i ponašanja navedenih u odluci Županijskog stožera civilne zaštite te odluci o mjerama ograničavanja društvenih okupljanja, rada u trgovini, uslužnih djelatnosti i održavanja sportskih i kulturnih događanja Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske od 19. ožujka ove godine. Obveznicima kojima je utvrđena obveza plaćanja komunalnog doprinosa temeljem izdanih rješenja za komunalni doprinos od 1. ožujka do normalizacije poslovanja i obustave svih mjera zabrane odobrava se obročno beskamatno plaćanje komunalnog doprinosa na rok do najviše 6 mjeseci. Odlukom se određuje da se dio naplaćenih sredstava komunalne naknade i komunalnog doprinosa može koristiti i za druge namjene različite od namjena propisanih Zakonom o komunalnom gospodarstvu. Usvojena je zatim i odluka o oslobađanju od plaćanja poreza na korištenje javnih površina za vrijeme trajanja epidemije od 1. ožujka 2020. do normalizacije poslovanja i obustave svih mjera zabrane za one poduzetnike koji su obuhvaćeni mjerama ograničenja rada i ponašanja, a sve s ciljem pomoći poduzetnicima da prebrode poteškoće u kojima su se iznenada zatekli. Prihvaćena je odluka o dopuni odluke o zakupu i kupoprodaji poslovnih prostora u vlasništvu grada Novigrada, kojom se sukladno prijedlogu zajedničkih mjera istarskih gradova od 19. ožujka predviđa donošenje akta kojim će gradonačelnik odobriti 50% smanjenje mjesečnih iznosa zakupnine poslovnih prostora u vlasništvu grada, počevši od ožujka 2020. pa do ukidanja mjera zabrane i ograničenja za one poduzetnike koji su obuhvaćeni mjerama ograničenja rada i ponašanja. Usvojena je također odluka o odgodi dospijeća poreza na potrošnju kojom se obveznicima ovog poreza koji obavljaju ugostiteljsku djelatnost na području grada Novigrada odgađa rok dospijeća plaćanja poreza na potrošnju za ožujak i to za 3 mjeseca. Prihvaćena je zatim i odluka o obustavi plaćanja spomeničke rente kojom se u cijelosti obustavlja plaćanje rente za razdoblje trajanja mjera suzbijanja pandemije. Zatim usvojena je i dopuna mjerila o subvencioniranju učešća roditelja u cijeni programa predškolskog odgoja i naobrazbe. Naime, ovim mjerilima nije do sad bila predviđena situacija u kojoj je vrtić u potpunosti zatvoren, te nisu propisani načini postupanja s naplatom učešća roditelja u takvim okolnostima. Dopunom mjerila određeno je da roditelji i skrbnici, odnosno neposredni korisnici usluga dječjih vrtića ne plaćaju utvrđenu cijenu programa za vrijeme u kojem nisu u mogućnosti koristiti usluge vrtića zbog nastupa posebnih okolnosti. Kako bi ribarima omogućila da u ovo krizno vrijeme pandemije koronavirusa ipak plasiraju svoj dnevni ulov, Lučka uprava Umag Novigrad donijela je odluku o prodaji s ribarskih plovila, kojom se ribarima dozvoljava da izravno sa svojih brodica prodaju dnevni ulov zainteresiranima uz ograničenje od najviše 5 kg ribe po kupcu, odnosno do maksimalnog dnevnog prometa od 3000 kuna. Po ribarskoj povlastici. Prodaja s ribarskih plovila dozvoljena je svakim danom od 8 do 12 sati sa samog plovila, odnosno s mjesta veza. Dozvoljeno je pritom ribarima besplatno postaviti i reklamne panoe kojima će izvijestiti o prodaji ulova na kopnenom dijelu luke isključivo ispred mjesta veza vlastitog plovila. Prodaju je pritom nužno organizirati uz pridržavanje svih sigurnosnih mjera i preporuka Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske za vrijeme trajanja pandemije koronavirusa, odnosno njime izazvane bolesti COVID-19.